Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Marku. U gradu Kafarnaumu Isus u subotu uđe u sinagogu i poče naučavati. Bijahu zaneseni njegovim naukom, da uči ih je kao onaj koji ima vlast, a ne kao pismoznanci. A u njihovoj se sinagogi upravo zatekao čovjek opsjednut nečistim duhom. On povika: "Što ti imaš s nama, Isuse Nazarečanine? Došao si da nas uništiš. Znam tko si, svetac Božiji." Isus mu zaprijeti: "Umukni i iziđi iz njega." Na to nečisti duh potrese njime, pa povika iz svega glasa i iziđe iz njega. Svi se zaprepastiše, te se zapitkivahu: "Što li je ovo? Nova li i snažna nauka?" Pa i samim nečistim dusima zapovjeda i pokoravaju mu se. I pročulo se odmah o njemu posvuda, po svoj okolici Galilejskoj. Dragi brate i draga sestro, hvaljen Isus i Marija. Nalazimo se u prvom poglavlju Markovog evanđelja, u Kafarnaumu, u subotu, u jednoj sinagogi gdje naš gospodin Isus Krist naučava. I kaže nam evanđelje današnjeg dana da Isus nije naučavao bilo kako, nije govorio bilo kakve riječi, nije govorio na bilo koji način, nego govorio na takav način da su drugi bili zaneseni njegovim naukom. Biti zanesen nečijim riječima, ne samo da te riječi te osobe oduševe, nego prodiru duboko u tebe. Isus govori s autoritetom, ali s onim pravim, istinskim autoritetom koji dotiče srce, koji dotiče život. I u njegovom govoru, u njegovom naučavanju, u njegovom navještaju je autoritet bio takav da je govorio kao onaj koji ima vlast, a ne kao pismoznanci ili kao farizeji. Govorio je zaista iz svoga srca, govorio je, možemo reći, sebe. Isus je izricao sebe, sebe koji je sama ljubav, i zato je doticao ljudsko srce koje je toliko potrebno njegove ljubavi. U tom ambijentu nalazi se jedna druga osoba, to je jedan čovjek koji je opsjednut nečistim duhom. Isus susreće čovjeka opsjednutog nečistim duhom i ide mu u susret, ulazi u odnos s njime. Što taj čovjek govori? Taj čovjek kaže: "A što ti imaš s nama?" Evo, puno puta se možda i nama u susretu s gospodinom, u susretu s našom realnosti, u susretu sa pojedinim događajima iz našega života pojavi možda pitanje, možda jedna srdžba, čak i prema gospodinu: "Ma, gospodin ne dodiruje moj život, gospodina nije briga za moj život." A možda to izričemo i drugim riječima: "Zašto opet ovo? Zašto opet jedna nova situacija koja je teška? Zašto još jedan novi križ?" Evo, to su možda situacije u kojima mi zapravo u pozadini govorimo: a što ti imaš sa mnom? Evo, gospodina nije briga za moj život, još jedan novi teret, još jedna nova situacija koja je teška za podnijeti, koja je teška za živjeti. I gospodin ti danas po svojoj riječi govori da je unutar svake tvoje teškoće, unutar svake tvoje nevolje, on zajedno s tobom i da ti prilazi, da želi ući u tvoj život, pa evo, makar on bio možda u jednome dijelu i kaotičan i neusklađen, gospodin želi dotaknuti tvoj život, želi ga ozdraviti, želi da unatoč teškoćama, unatoč križevima, njegova radost bude u tebi i tvoja radost bude potpuna. Što ti imaš s nama? I onda druga stvar koju govori, kaže,
koju zapravo govori demon, došao si da nas uništiš. Puno puta kada nam Gospodin ide u susret ili kada mi idemo Gospodinu u susret i vidimo da je možda potrebno promijeniti određene stvari u našem životu, teško nam je mijenjati. Pa makar i znali da su loše, služe nam kao jedno sidro i vidimo u njima jednu sigurnost. Možda jesu loše, ali su nam barem realne i sigurne. I zato nam je teško mijenjati te situacije u svome životu, možda naše navike ili nešto slično. Kaže, došao si da nas uništiš, zato što mislimo da ćemo nešto izgubiti ako to predamo Gospodinu, zato što ulazimo u nepoznato, zato što više nema našeg sidra, zato što ćemo se možda osjećati kao da gubimo tlo pod nogama. Ali evo taj iskorak u nepoznato, iskorak možemo reći u mrak, u sjenu, u jednu novost, je ono što nam može život učiniti ljepšim, gdje mi napuštamo svoje i dajemo prostora Gospodinu da djeluje, Gospodinu da osmisli moj život, Gospodinu da prodre na jedan novi način u moj život i stvori nešto novo. Evo, predajmo Gospodinu, moleći u današnjem evanđelju, taj dio sebe gdje možda i mi kažemo, evo, došao si da nas uništi, što jest, teško mi je predati ovu moju naviku, teško mi je predati ovo moje sidro, teško mi je predati ovu moju sigurnost, jer se bojim da ono što će doći neće biti bolje. Imamo povjerenje. Ako Gospodin me traži da mu nešto dam, to je samo iz jednog razloga. Zato što mi on želi mjesto toga dati nešto novo. Neka te on čuva i neka te blagoslovi.